Dobro večer. Počinjemo pregledom najvažnijih vijesti dana. Predsjednik Tuđman u Iloku pozvao na očuvanje jedinstva hrvatskog naroda kao temelja za budućnost. U orkanskome nevremenu potonuo filipinski trajekt. Za 150 od ukupno 453 putnika i članova posade i dalje se traga. U Njemačkoj uhićen bliski suradnik Osama Bin Ladena, osumnjičenog za nedavne terorističke napade na američka veleposlanstva u Keniji i Tanzaniji. U Dubrovniku zasjedalo veliko vijeće HSLS-a. Dražen Budiša udruživanjem oporbe očekuje uspjeh na budućim izborima za zastupnički dom Sabora. U Puli završila 27. Zagrebačka slavistička škola. Predsjednik Tuđman posjetio je najistočniji hrvatski grad, Ilok. Grad koji su Hrvati dva puta u povijesti morali napuštati zbog najezdi s istoka. Toliko u Dnevniku, hvala i doviđenja.